i dama Biljana Borzan, 1,5 minutu. Zahvaljujem gospodine predsjedavajući. S napretkom medicinske znanosti pojavljuju se iznimno skupi novi lijekovi. Kada se na tržištu pojavi učinkoviti spasonosan lijek, sigurna sam da nema liječnika koji želi birati između zdravlja pacijenta i uštede u zdravstvenom proračunu. Ukoliko govorimo o cijeni zdravstva, s jedne strane za neke bolesti poput hepatitisa imamo preskup i nedostupan lijek, a s druge strane društvo iznimno puno koštaju sve hospitalizacije koje će bez izlječenja taj čovjek doživjeti, sva dijagnostika i terapija i svi izostanci s posla. Da ne govorim o tome da ljudski život nema cijenu. Europska unija je građena na jednakosti svojih građana, no po pitanju pristupa lijekovima ta jednakost ne postoji. Pomak je mogao biti učinjen direktivom o transparentnosti, no ona je zapela u slijepoj ulici. Ideja da Europska agencija za lijekove fiksira relativnu vrijednost novih lijekova kao polazište za pregovore nacionalnih vlada s farmaceutskim tvrtkama je nešto što mogu podržati. Pogotovo ako se varijabilni dio cijene veže uz BDP, jer je pregovaračka pozicija malih i siromašnijih zemalja u startu lošija. Agencija već sada odlučuje je li novi lijek siguran i učinkovit. Apsolutno sam za to da se njene kompetencije prošire i na cijene. Nema smisla da se Europska unija, koja je ujedinjena, određuje sigurnost lijeka, a raspada na 28 zemalja članica kada se određuje njegova cijena. Po pitanju olakšanja pristupa spasonosnim lijekovima, unija djelovanje može uštediti poreznim obveznicima novac i spasiti živote. Hvala. Hvala. Ora el signor diputado Francesc Gambus. Un año y medio acta. Muchas gracias, presidente. El tema que hoy nos ocupa no es menor. Hablamos de personas, hablamos de salud, hablamos de conocimiento, hablamos de transparencia.